Po komentarima na društvenim mrežama i portalima možemo vidjeti da građani nisu zadovoljni sadržajem vijesti koje konzumiraju. Stoga smo među Zagrepčanima provjerili što ih to točno smeta. Pa možda me najviše smetaju kratki i nekvalitetni članci. Uglavnom napisani ono na prvu ruku, kao da u par minuta i to je to, odmah objavljeni. Pa ne znam, nemam nekakvi posebni primjedbi. Pa, previše politike. Previše korone, zadnje vrijeme, znači stalno negativne vijesti. Sve je prenegativno nekako, ne možeš gledati više vijesti, a da nije ono, sve nešto negativno oko cjepiva, oko potresa, sve samo negativa, to mi je ružno. Najviše me smetaju clickbaitovi i članci koji, na primjer, nemaju veze s vezom, na primjer o Kristini Mandarini, ne smatram da je to relevantno da pročitamo kako je ona operaciju imala i tak nešto slično. Evo, to mi je osobno nešto najgore. Smeta me uglavnom što je sve negativno. To bi jedno navela ko nešto što ono baš me malo zapravo smeta i onda zato izbjegavam takav sadržaj. A što biste vi htjeli gledati, kakav sadržaj? Zabavni, optimističan. Malo više nekakvih filmova, da, muzičkog sadržaja, možda nekakvih emisija, tako nešto što može opustiti ljude, a... Pa ne znam, možda malo više kulture i tako nešto. Ne znam, ništa nešto posebno. A ne znam, mislim da bi trebalo uvijek nešto malo onak relevantnije za cijelo društvo, a ne samo ono kao ići na određenu, na nekakvu malu skupinu ljudi koji realno nikog ne zanima, iako sve zanimaju tračevi. A nekako je pozitivne vijesti. Ima jedna stranica, mislim da je Positive News, tako nešto, i tu kao samo biraju nekakve pozitivne vijesti i onda to ono, volim pogledat. Pa eto, možda samo više da su kvalitetni i duži i da se vidi da je više truda uloženo u napisane članke. Eto, što se tiče sadržaja, kako za koga, ali eto, samo da su kvalitetniji. Pa neke humoristične serije bi voljela vidjeti. Eto, ne bi uopće iskreno gledala vijesti ako ne trebam.